Pa ću zvijel da ga jebe što su krenu. Dobro je, nema veze, imaš jedan krug poreda na prvi vrijeme. Mate mi zlatne kvake. Ovo sam bus, vrati, prva rada. Niste tu. Ljude. Ljude, ko se gavno ladu s obnovom. Niste da popisuje ko je došao, ko nije došao, ipak je od direktora na čelo. Što ste ovdje u kočiju? Ti si ti, majko. Jesi u kočiju? Ne, brate.